Ekometar. Emisija o ekologiji, životu u skladu s prirodom, subotom u 7.30, dva puta mjesečno. Zelene minute na Laganini FM-u. Dragi naši slušatelji, danas imamo drage goste u našem studiju. S nama je Domagoj Lovrić, direktor Komunalca Požega, i Hrvoje Drabik, voditelj odsjeka za gospodarenje otpadom. Evo na početku, dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan svima. Dobar dan. Evo, mi ćemo pričati o nekakvim projektima Komunalca, pričat ćemo malo i o žutim spremnicima, o zbrinjavanju otpada, ovako obradit ćemo i dosta eko tema u našem eteru. Pa da krenemo redom, evo, direktor je Komunalac Požega, provodi nekoliko projekata. Zadnji put kad ste bili u pješačkoj zoni, bio je tu jedan edukativni štand, građanima su se dijelile platnene vrećice koje naravno apeliramo da se koriste umjesto plastičnih, a tada je zapravo bila najavljena i kupovina novog vozila. Pa o čemu je konkretno riječ? Konkretno riječ je o nabavci dvokomornog vozila za odvojeno sakupljanje kartona, papira i plastike u jednom prolazu. Radi se o sufinanciranju koje smo dobili iz Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Vozilo je zapremnine 15 kubika, podijeljeno 50-50. S jedne strane, kako sam već napomenuo, za sakupljanje papira i kartona, a s druge strane za sakupljanje plastike. Vrijednost projekta je 1.630.000 kuna, od čega smo dobili 85% bespovratnih sredstava, a 15% je naših sredstava. Već nekoliko tjedana traji podjela žutih spremnika korisnicima. Evo, Hrvoje, koliko ćete spremnika podijeliti i za koju su vrstu otpada namijenjeni i kad zapravo planirate krenuti s prikupljanjem plastične ambalaže zapravo iz tih žutih spremnika? Pa evo, na području grada Požege u tijeku je podjela oko 7000 žutih spremnika od 120 do 240 litara za sakupljanje korisnog otpada, u kojima će se prikupljati plastična ambalaža. Ovaj projekt nabave spremnika je projekat jedinica lokalne samouprave koji se provodi u suradnji sa Komunalcem Požega. Tako da će na području pružanja javne usluge sakupljanja miješanog komunalnog otpada biti podijeljeno oko 22.000 plavih i žutih spremnika za odvojeno sakupljanje korisnog otpada, to jest papira i plastike. Sa odvozom, to jest praženje tih istih spremnika, započet će se iza nove godine po dolasku, znači, ovoga novoga dvokomornog vozila o kojem smo malo prije pričali, a korisnici će usluga naših biti uskoro obaviješteni o novim rasporedima odvoza korisnog otpada. Uz podjelu žutih spremnika, evo, građani dobivaju letak i obavijesti o još jednom EU projektu kojeg provodite, to je izgradnja kompostane. Evo, u kojoj fazi taj projekt, kada se očekuje njegov završetak i što će to značiti za građane? Tako je, provedba projekta izgradnje kompostane trebala bi završiti u 8. mjesecu 2022. godine. Trenutno je su u fazi građevinski radovi i raspisana je nabava za nabavku strojeva i opreme na kompostani. Kompostana će biti rađena u dvije faze. Prva faza je za 1000 tona komposta, druga faza je za još 1400 tona komposta. Šta će to značiti za naše građane? Građani na taj način na godinu će dobiti još jednu kantu, smeđu kantu, koja je za sakupljanje bio otpada. Bio otpad se odnosi na prikupljanje trave, lišća, granja i onih guljotina iz kuhinje, što se ne odnosi na meso i pokvarljive stvari. Na taj način građani će uspjeti si smanjiti količinu miješanog komunalnog otpada u zelenim kantama i na taj način utjecati sami na svoje račune. Naš izračun je nekakav da je u miješanom komunalnom otpadu 30% bio otpada. To bi sve trebalo završiti na kompostani. Nakon prerade dobivat ćemo kompost koji ćemo, ako bude zadovoljavajuće kvalitete, plasirati onda na tržište i to bi isto bio jedan dio izvora primanja u Komunalcu. Požegu su u lipnju, nažalost, pogodile dvije vremenske nepogode. Imali smo prvo poplavu, onda je bilo ono olujno nevrijeme. Ogromne smo štete svi pretrpjeli, ne samo stanovnici Požege, već i okolnih mjesta. Evo, koliko se Komunalac uključio u saniranje posljedica tih događaja? Ono što je možda bilo najzahtjevnije u cijeloj toj priči, evo, zbrinjavanje azbestnog otpada, poprilično ga je bilo, to smo imali prilike vidjeti na gradskim ulicama.
Pa evo, komunalac Požega se i nakon poplave koja se dogodila u lipnju kao i tuče odmah istoga dana uključio raščišćavanje grada, znači krša, blata, mulja, tako i crijepa i tog otpada koji se nastao, te nakon sanacije javni požeg, sakupljanje odvoza glomaznog i neopasnog građevinskog otpada, komunalac Požega nakon dobivanja dozvole za gospodarenje opasnim građevinskim otpadom koji sadrži azbest, pristupio odvozu istoga na odlagalištu Alilovcima. Ondje je izrađena posebna kazeta za zbrinjavanje građevinskog materijala koji sadrži azbest. Do sada je komunalac Požega od građana koje je pogodilo nevrijeme sa područja grada Požege, općine Jakčić i općine Kaplu sakupio i zbrinuo oko 650 tona građevinskog materijala koji sadrži azbest, tim da je i dosta građana koristilo mogućnost odvoza građevinskog materijala koji sadrži azbest u reciklažna dvorišta, gdje je ta količina u biti ograničena na 200 kg po korisniku u 6 mjeseci. Ujedno bi iskoristio priliku da građani koji još imaju, znači, azbesta za zbrinuti, da do kraja godine taj azbest iznesu na javnu površinu, te da nas obavije se da on spreman za uklanjanje kako bi do nove godine završili sa tim sakupljanjem građevinskog otpada koji sadrži azbest. Domagolj, možda naši slušatelji ne znaju, ali komunalac provodi i do 10 djelatnosti. Jedna od njih je dimnjačarska služba koja ovih dana ima i pune ruke posla. Na koji način je organizirana, odnosno jesu li naši sugrađani dovoljno osviješteni kada je riječ o pripremanju dimnjaka za sezonu loženja? Pa rekao bi da i nisu toliko osviješteni, zato što tokom cijele godine najveći pritisak je ono kad dođe sezona grijanja. Tada su konstantni pozivi trenutno sa 4 dimnjačara, 2 su kotlovničara koji obavljaju i dimnjačarske poslove. Jednostavno ne stižu. Kad bi građani bile malo savjesni i tokom cijele godine zvali da u onaj period kad nije sezona grijanja, da dimnjačari u tom periodu obilaze i pregledavaju dimnjake, puno bi bilo lakše i nama i ljudima, jer bi prije uspjeli doći na red da se pregledaju dimnjaci i da su spremni za sezonu grijanja, nebitno 4., 5., 6. mjesec, puno bi olakšalo posao taj dimnjačarske službe. Ono što je bitno da su dimnjačare jedine ovlaštene osobe, imala sam intervju sa vatrogascima gdje su baš apelirali na to, ljudi nemojte sami čistiti dimnjake, postoje dimnjačari kojima je to posao. Tako je, upravo tako. Zasigurno najvažnija djelatnost je zbrinjavanje otpada. Evo Hrvoje, koliko ste zadovoljni s navikama korisnika kada je riječ o odvajanju otpada, odnosno o korištenju usluga reciklažnog dvorišta, imamo ga i u Požegi, ali i u drugim gradovima i općinama, to su i Pleternica i Jakšić i Velika. Da, evo komunalac, znači Požega za sada upravlja sa 4 reciklažna dvorišta, jedno je ovo najveće u Požegi, također imamo u Pleternici, Jakšiću i Velikoj. Uskoro se očekuje otvaranje još 2 reciklažna dvorišta, to je u Kaptolu i u Kutjevu. A građani dosta koriste ta reciklažna dvorišta i odvajaju otpad, od toga najviše ovo u Požegi, znači se koristi najveći broj korisnika na njega pripada. Pa je tako, od otvorenja reciklažnog dvorišta u Požegi 8.5.2019. do danas prikupljeno oko 2100 tona razvojenog otpada, od čega samo u ovoj godini oko 855 tona. Ukupno na sva 4 reciklažna dvorišta kojima upravlja komunalac Požega skupljeno je do sada 2900 tona otpada, od čega isto u ovoj godini 1245 tona. Htio bih još napomenuti da korisnici naših usluga iz općine i gradova koji još nemaju reciklažna dvorišta mogu koristiti postojeća. To jest korisnici sa područja općina Brestovac i Kaplo mogu koristiti reciklažno dvorište u Požegi, a sa područja grada Kutjeva i općine Čaglin mogu koristiti reciklažno dvorište u Pleternici. U reciklažna dvorišta se može dovesti 40 vrsta otpada koji mora biti razvrstan po vrstama i na ulazu kada dovezu potrebno je predočiti osobnu iskaznicu i po novim pravilima i COVID potvrdu. Ovom prilikom pozivam građane da još više koriste ovaj reciklažna dvorišta, da nema potrebe da glomazni otpad završava i drugi otpad po šumama, po potocima. Znači, sav dovoz otpada u reciklažna dvorišta je besplatan za građane. Evo, na internetskoj stranici komunalca redovito objavljujete različite obavijesti i informacije, a odnedavno je tu i korisnički portal. O čemu je tu riječ? Na internetskim stranicama smo objavili da smo postavili korisnički portal. Putem tog korisničkog portala može se dobiti uvid u stanje svih plaćenih računa za odvoz otpada, za grobnu naknadu i toplinsku energiju i sve neplaćene račune za navedene usluge. Za pristup korisničkom portalu potrebno je registrirati se unošenjem imena, prezimena, korisničkog imena i lozinke, te poziva na broj s nekog od prethodnih računa koje ste dobili u papirnatom obliku. Isto tako postoji mogućnost izbora želite li dobivati račune na e-mail. Nakon registracije dolazi link za aktivaciju čijim je otvaranjem postupaka registracije završen. U roku 24 sata
administrator korisničkog portala odobrava pristup registraciji. Na prikazanim računima također nalazi se i QR kod za brže i jednostavnije plaćanje putem mobilnih telefona. Prosinac je ovo mjesec kada tradicionalno nekako izlazite i među građane i na gradskoj tržnici organizirate svojevrsno druženje s njima. Hoće li tako biti i ove godine? Da, i ove godine ćemo u subotu 18. prosinca biti na gradskoj tržnici. Građanima ćemo ponovno dijeliti platnene vrećice kako bismo ih potaknuli da ih koriste umjesto plastičnih, koje su skupe i ekološki neprihvatljive i koje predstavljaju jedan od najvećih problema u cijelom svijetu. Dosta smo podijelili već stotine takvih vrećica, a uz podjelu uvijek koristimo priliku da udjelimo korisne savjete vezane za odvajanje otpada. To je ono što građane najviše zanima, pa nas nerijetko i sami pitaju o tome. 19. prosinca se obilježava Dan borbe protiv plastičnih vrećica, pa smo u subotu na tržnici i kako bismo potaknuli Požežane da vrate naviku kupovanja od domaćih proizvođača, ali kako bismo ih potaknuli na korištenje platnenih umjesto plastičnih vrećica. Osim ove, planiramo i druge edukativne aktivnosti, o njihovim realizacijama ovisi o epidemiološkim mjerama. I mi smo za čas došli do kraja naše današnje emisije. Evo, hvala što ste bili gosti ove emisije. Nadam se i jednoj uspješnoj suradnji u sljedećoj godini, da ćete nam često puta doći kod nas u studiju i biti dragi gosti, pogotovo naše emisije Ekometar, gdje našim slušateljima evo nekako nastojimo osvijestiti sve ekološke tematike, a evo Komunalac zahvaljujući svim svojim akcijama, kompostani, zahvaljujući reciklažnom dvorištu, evo je naravno predvodnik u svemu tome. Naravno, i mi se nadamo da će tako biti. Također isto, nadamo se da će biti veća suradnja i da će građani još više sudjelovati u razvrstavanju otpada. Još bih samo htio iskoristiti da svim građanima Požeštine i Požeško-slavonske županije čestitam Božić i zaželim sretnu i puno uspješniju novu 2022. godinu. Hvala puno. Hvala vam. Ekometar. Emisija o ekologiji, životu u skladu s prirodom, zelene minute na Laganini FM-u.